sve toplijim ljetnim noćima. Nalazimo se usred koncertnog niza nazvanog Noć puna mjeseca. Pored glazbenog materijala s našeg posljednjeg albuma Mjesec, donosimo vam i pregršt uspješnica s naših prethodnih albuma Androide i Nove zemlje, jer svemir zaista nema granica. Dobro vam večer, dragi prijatelji. Prepustimo se Noći punoj mjeseca. Vojko, jabuko rumena, pari da te ma naranča rodila. Nije mene naranča rodila, za koru me mar boja rodila. Jedan sat i pol koncert naših onako uspješnica, uspješnica iz naših recentnih projekata Nove zemlje koje smo radili s Elisom Stanićem, pa zatim Androida iz 2000. koje smo radili 2004. zapravo koje smo radili sa Rakopec Duškom i ovaj zadnji projekt Mjesec koji smo eto napravili 2009. i tako vrijeme brzo prolazi pa je već kao prošla godina dana. Ako ćeš sada s mog lica okrenuti pa da publici pokažemo i kakav je večeras pogleda izgledao mjesec. Dakle, naš se koncert večeras zvao Noć puna mjeseca, a onda smo zaista ne znajući kad smo to dogovarali da će tamo negdje u svibnju ove godine, eto, dobili upravo večeras tako znakovit pun mjesec, krasno. Bilo je jako, jako lijepo, cijela energija i atmosfera je bila onako prava. Predstavili smo dakle naša ta 3 projekta, a osim toga smo i premijerno predstavili publici i naš novi video uradak za pjesmu Vodena i to u remix izdanju Marka Gradera i Krešimira Tomeca. To je jednom starom umjetničkom filmu iz 73. koji slavi žensko tijelo. Dakle, jedan prekrasan filmić koji je napravio davne 73. gospodin Petar Primostić, poznati riječki fotograf, snimatelj, majstor filma, scenarista. I nekako kad smo pogledali te njegove stare filmove, kojih ima jako puno i zaista su izvanredni, jer kažemo to je bilo to vrijeme, a u to vrijeme krasno je što dakle, to dakle žensko tijelo koje je u dodiru sa prirodom, dakle sa vodom. I idealno je bilo za upravo naš večerašnji prikaz spota. I dakle sada, nakon toliko godina, u nekakvom video remiksu, kreativni odjel iz Rijeke, naši stari suradnici napravili su do kraja, dakle, viđenje pjesme. Odlično, interesantan koncert, lijep scenski nastup. Sadržajno, da, cure su očito jako vrijedne, rade puno. Cijelo vrijeme su držale pozornost. Da, izvrsno. To je bilo super, je bilo, lijepo su pjevale, imaju super koreografiju i kostime i sve tako. Super. Atmosfera super, dojmovi super, odlično sve, interesantno. Odlično mi je bilo, super, fenomenalno.